I vratili smo se u studio, a s nama je gospodin Darko Puharić. Dobro došli i dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hvala i vama. Za početak se predstavite našim dragim gledateljima. Pa evo, Darko Puharić iz Hrvatske, iz Vukovara. Pozdravljam vas sve. Evo, drago mi je da smo sudjelovali sinoć na otvorenju Viva Film Festivala sa našim filmom Vučedolska Jarebica. Kada ste se počeli baviti filmskom režijom? Pa prije 15 godina je osnovana produkcija i mi smo u stvari počeli sa turističkim filmom, gdje smo dosta, da tako kažem, uplovili u ozbiljnije vode. Najveću nagradu smo dobili u Berlinu za nagradu za najbolji turistički film za gradove. I nekako, znate, kad radite tijekom života, ljubav prema dokumentarnom filmu i pogotovo povijesti i prapovijesti je prevladala, tako da smo prije 10 godina krenuli u dokumentarne vode. Jeste li već ranije učestvovali na Viva Film Festivalu u Bosni i Hercegovini? Da, prije 2 godine smo sudjelovali sa filmom Prapovijesna noć Venere i Marsa, koja obrađuje vučedolsku kulturu i najstariji poznati prapovijesni datum uopće. I tamo moram vam reći da su se rodila stvarno nova prijateljstva. Sarajevo je stvarno dočekalo ljubazno. I evo, zahvaljujem gospodinu Ratku Orozoviću i Goranu Lukiću što smo uspostavili tako ozbiljne kontakte, dobili smo i nagradu za naš film, ali ono što je najznačajnije u cijeloj toj priči jest to da od cijelog festivala, od svih tih međunarodnih redatelja i svih tih filmova najviše me je dojmilo Viva film za omladinu, škola filma koja se održava diljem BiH. Da, htjela bih vas pitati s kojim filmom sada učestvujete u ovom festivalu? Sada nam je film Vučedolska Jarebica. To je film također o prapovijesti. Poveznica između metalurgije na ovim prostorima nakon što su došli Indoevropljani na naše prostore i metalurgija kao poveznica sa grčkom mitologijom, budući da je profesor Aleksandar Durman, prema čijem scenariju radimo, on je istraživač i arheolog, povezao upravo te dvije na izgled možda i različite priče, a to je metalurgija, vrste metala i mitologija. Na kraju je prema mitološkim likovima točno povezano koje rude su se spajale međusobno, koje nisu mogle zajedno, pa je na primjer u jednom trenutku Hefest bačen s Olimpa, budući da je prestala njegova božanska uloga. Da li je po vama Viva Festival u Bosni i Hercegovini značajni događaj? U svakom slučaju je značajan događaj. Osobno ja sam prije 2 godine upoznao 10 stranih redatelja i producenata i danas smo u kontaktu. I evo, to je zasigurno jedna pozitivna stvar. Baš sam gledao i gospodina Ratka u prilogu neki dan na televiziji gdje je rekao: kroz film nema stranaca, kroz film nema granica. I u ovo vrijeme gdje možda manje putujemo, putujmo filmom. Tako da stvarno Viva Film Festival zauzima jedno posebno mjesto i u našem srcu, ali i generalno na filmskoj sceni. Ono što je naravno za pohvalu da se na Viva Film Festival prijavljujemo preko Film Freeway accounta, znači međunarodne prijave, u tom su međunarodnom krugu filmaša i to zasigurno je jedan ozbiljan nivo. A naglašavam da smo mi na osnovu tog iskustva pokrenuli Viva školu filma prema licenciji Sarajeva u Hrvatskoj. To znači da Viva Film Festival nekako spaja režisere, glumce i ljubitelje filma. Tako je, stvarno je jedna poveznica i predivan grad Sarajevo koji svakako kad ugosti nekoga, to je sa toplinom i sa srcem.
Recite nam koliko je pandemija koronavirusa utjecala na filmske festivale i na Viva Film Festival? Pa mogu vam reći da naravno da je utjecala i sve, međutim filmska umjetnost vam stvarno to nadilazi. I s kim god da pričate iz ove branše i iz područja filma, mi se jednostavno tome ne damo, mi produciramo i dalje, uz naravno neke čisto pomaknute rokove, međutim mi ne dozvoljavamo da nas to nikako degradira u bilo kojem obliku, nego trebamo još jače i, da ne kažem, usprkos svemu tome, još se više povezati i još više raditi. Meni se čini da nakon pandemije korone ljudi nekako više gledaju filmove. A koji bi vam film vi htjeli predložiti našim dragim gledateljima? Neki umjetnički film? Pa evo, u svakom slučaju ne smijemo izdvajati ništa, budući da ovi popularno igrani filmovi su naravno ono neka dominacija. Međutim, ja bi bez izdvajanja samo preporučio gledateljima da se malo više okrenu dokumentarističkim prilozima. Konkretno, evo, naš film je kompletna ekranizacija i vizualizacija od grčkog Olimpa, mitologije, svega i sve u igranim scenama. Razlika između igranog filma i dokumentarno igranog filma je samo u tome što nema dijaloga i naracije u smislu igranih scena. Sve ostalo je isto i zanimljivo i samo to preporučam, ali izdvajati nikad ne bih. Da, čuli smo da organizirate sličan filmski događaj u Hrvatskoj u stilu workshopa i nekih kurseva. Možete li nam dati malo više informacija? Da, upravo i ovo vrijeme pandemije i sve ovo, kako ste i sami rekli, vraća nas malo više filmu. I mi smo prema licenciji Sarajeva pokrenuli Viva škola filma Hrvatska. Imali smo 3 ciklusa polaznika, preko 50 polaznika. Ono što smo, za razliku od Sarajeva, još dodatno pokrenuli, to je drugi stupanj, jedan napredniji oblik snimanja i dokumentarističkog pristupa. Tako da smo stvarno od nekih 50-ak zaljubljenika i polaznika osnovnih i srednjih škola došli do nekih 20-ak ozbiljno zainteresiranih mladih ljudi koji, ja vjerujem, da će naći svoj put u filmskoj industriji. A za kraj, imate li neku poruku našim dragim gledateljima i ljubiteljima filma? Evo, u svakom slučaju, film je jedna poveznica sa svijetom, kao i ona izreka, ako stavite prst u more, povezani ste sa svim morima svijeta. Isto tako, film nema granica, film nema ni političkog, ni teritorijalnog prostora, a trenutno u ovom svijetu sa manje putovanja putujte kroz filmsku industriju. Da, baš tako je. Mi putem filma putujemo po cijelom svijetu. Hvala vam što ste bili s nama. Ja sam stvarno uživala u ovom razgovoru i želim vam ugodan dan. Hvala vama na pozivu i sve sretno.